Dobrodošli u četvrti po redu video u serijalu namijenjenom za edukaciju nastavnog osoblja na temu održavanja nastave na daljinu. U ovom videu ćemo se dodatno upoznati sa servisom Google Classroom i alatom školskih zadaća, te vam pokazati kako da kreirate sadržaj koji će pomoći vašim učenicima ili studentima da na što bolji način usvoje gradivo. Ukoliko niste pogledali prethodni video u kojem smo se upoznali sa servisom Google Classroom, preporučujem vam da ga pogledate jer u njemu između ostalog pokazujemo kako kreirati predmet i dodati učenike na taj predmet. Fokus ovog videa jeste kreiranje sadržaja za vaš predmet. Naučit ćemo vas kako da gradivo predmeta podijelite na tematske cjeline, kako da postavite vaš materijal u te tematske cjeline, kako da kreirate zadatke i provjere znanja za vaše studente i na kraju kako da zakažete termin za održavanje online predavanja ili konsultacija. Počnimo od kreiranja tematskih cjelina za vaš predmet. Gradivo predmeta je moguće podijeliti na tematske cjeline i tako poboljšati preglednost i organiziranost materijala za učenje. Iskustvo pokazuje da gradivo koje je jasno podijeljeno uveliko pomaže učenicima da ga uspješno usvoje. Tematske cjeline pravimo na klikom na dugme izradi i odabirom opcije tema. Nakon toga nam je pružena opcija da damo naziv temi. Naziv teme je ono što će biti najviše istaknuto i jako je bitno da tema bude adekvatno nazvana. Primjer dobre prakse je to da tematske cjeline budu podijeljene prema planu i programu nastave. Na primjer, ako je planom i programom nastave predviđeno da se za predmet biologija u srednjim školama u 7. sedmici radi citologija i histologija biljaka, onda ćemo napraviti temu koja se zove citologija i histologija biljaka. Nakon kreiranja teme nju je naknadno moguće preimenovati, izbrisati, kopirati njen link te promijeniti njen redoslijed na ekranu. Ok, sada kada smo kreirali temu, trebamo ju napuniti sadržajem. Teme služe prvenstveno kako bi sortirale materijal za učenje u kojeg spadaju prezentacije, udžbenici ili knjige, ali pored toga u teme možemo ubacivati i zadatke, zadatke s kvizom i pitanja za učenike. Materijal kreiramo klikom na dugme izradi i odabirom opcije materijal. Ovdje nam je ponuđena opcija unosa naziva materijala i opisa teme. Naprimjer, recimo da pravimo materijal za tematsku cjelinu koju smo upravo napravili. Ovdje bismo napisali materijal citologija biljaka. Ukoliko imamo potrebu za davanjem opisa materijala i to bismo također ovdje dodali. Korištenjem opcije dodaje, dodajemo sve materijale koje obrađujemo u ovoj tematskoj cjelini. Naprimjer, ovdje bismo dodali isječke iz udžbenika ili prezentacije koje smo pravili. Također moguće je dodati i linkove videozapisa ili čak uploadovati videozapise na Drive folder predmeta. Ovo je super opcija jer je moguće dodati i video prezentaciju koja može poslužiti kao zamjena za predavanje u školi. Ukoliko želite znati kako napraviti video prezentaciju koja će vam poslužiti kao adekvatna zamjena za školska predavanja, pogledajte link u opisu ovog videa. Također, Google Classroom vam omogućava da odmah kreirate materijal za vaš predmet. Klikom na dugme izradi možete odabrati da li želite kreirati tekstualni dokument, prezentaciju, tabelarni prikaz, crtež ili obrazac koji će služiti za edukaciju vaših učenika ili studenata. Nakon što smo dodali naziv, opis i sadržaj u materijale, materijale je potrebno svrstati u tematsku cjelinu. Ovo radimo klikom na padajući menu na desnoj strani ekrana i biramo tematsku cjelinu za koju je ovaj materijal namijenjen. Također, ovo je moguće uraditi naknadno povlačenje materijala u tematsku cjelinu. Prelazimo na kreiranje zadatka za vaše učenike. Ova opcija predstavlja zamjenu za domaću zadaću koju dajemo učenicima ili studentima. Klikom na dugme zadatak prikazuje nam se opcija dodavanja naziva zadatka i uputa za izvršavanje zadatka. Kao i kod materijala, ovdje je moguće dodati ili kreirati sve fajlove koji imaju veze sa domaćom zadaćom. Odlična stvar koju omogućava Google Classroom je to što je također moguće postaviti broj bodova koje nosi zadaća i rok za predaju zadaće. Broj bodova za zadaću će davati nastavnici kada pregledaju zadaću, a pregledanje zadaće je moguće obaviti preko Google Classrooma. Također, zadaću je moguće dodati u tematsku cjelinu kojoj ona pripada. Klikom na dugme dodijeli,
Zadaća će biti postavljena učenicima, a svi učenici će biti obaviješteni e-mailom da su dobili zadaću i rok zadaće će biti postavljen u njihovom Google kalendaru. Tako da izgovor da su zaboravili uraditi zadaću postaje stvar prošlosti. Vi, kao nastavnik, nakon dodjele zadaće imat ćete opciju da vidite koliko učenika ima dodijeljenu zadaću i koliko učenika je predalo zadaću. Prelazimo na kreiranje zadatka sa kvizom za vaše učenike. Ova opcija može poslužiti kao zamjena za utvrđivanje gradiva koje je student trebao usvojiti. Klikom na dugme Zadatak sa kvizom će vam biti izbačene opcije slične onima u prethodnom primjeru, samo sa dodatom opcijom da kreirate kviz. Klikom na ikonicu kviza pristupate procesu kreiranja kviza. Biti će vam ponuđene opcije da navedete naziv i opis kviza. Pitanja u kviz dodajete klikom na ikonicu plusa, a možete i brisati korištenjem ikonice kante za smeće. Pitanja formulišete u ovom prozoru, a oblik odgovora na pitanje možete podesiti ovdje. Odgovori na pitanje koje ste postavili mogu biti u formi kratkog odgovora gdje učenik piše jednu ili nekoliko riječi. Dužeg odgovora gdje učenik može odgovarati esejski, odnosno pisati više rečenica. Višestrukog odgovora gdje će učenicima biti ponuđeno više odgovora na pitanje, a oni trebaju da odaberu tačan odgovor. Ponuđene odgovore dodajete klikom na ovo dugme. Dalje, odgovor može biti u formi potvrdnih okvira koji su dosta slični prethodnom obliku. Također, treba napomenuti da kod zadnja dva oblika odgovora možete dodavati slike kao ponuđeni odgovor, što je super ukoliko želite da provjerite da li učenici mogu vizuelno identificirati nešto u slučaju da je ponuđeno više slika. Iskustvo pokazuje da su ova četiri nabrojana oblika najčešće korištena, ali pored njih postoji još oblika koje sada nećemo prerađivati, ali vas ohrabrujem da i vi malo istražite kako funkcionišu i da ih probate primijeniti u svojoj nastavi. Sada ćemo napraviti primjer jednog testa gdje ćemo prikazati primjenu ova četiri nabrojana oblika odgovora. Primjer primjene prvog oblika odgovora bilo bi pitanje koja biološka nauka proučava i objašnjava životne pojave i procese na nivou ćelije. Odgovor učenika bi bio u obliku jedne riječi i zbog toga smo odabrali oblik kratkog odgovora. Primjer primjene drugog oblika bilo bi pitanje šta je definicija citologije. Odgovor na ovo pitanje bi se sastojao od jedne ili više rečenica, tako da smo zbog toga odabrali oblik dužeg odgovora. Kao primjer trećeg i četvrtog oblika odgovora možemo uzeti ovo pitanje, označi sve prirodne nauke. Također, ovo je primjer kako možete iskoristiti slike kao ponuđene odgovore u vašem kvizu. Izgled kviza možete mijenjati klikom na dugme u gornjem desnom dijelu ekrana. Možete mijenjati boje, font i pozadinsku sliku na stranici kviza. Postavke kviza mijenjate klikom na ikonicu zupčanika u gornjem desnom dijelu ekrana. U postavkama možete ograničiti broj odgovora koje ostavi učenik, dozvoliti ili onemogućiti opciju da učenici naknadno uređuju svoje odgovore, prikupiti e-mail adrese svih učenika, nasumično poredati sva pitanja, odlučiti o tome da li učenik može vidjeti svoje rezultate nakon odgovaranja itd. Ovih opcija ima mnogo, ali su dosta dobro objašnjene i mogu vam pomoći da kviz prilagodite svim svojim potrebama. Kada ste zadovoljni sa izgledom vašeg kviza, možete provjeriti kako će kviz izgledati kada ga pošaljete učenicima, klikom na dugme u gornjem desnom dijelu ekrana. Nakon što ste završili kviz, možete ga poslati putem maila ili linka kojeg možete naći klikom na ovo dugme. Ali tu suštini nije potrebno, jer će kviz svakako biti postavljen u sklopu zadatka kojeg postavljate na temu koju ste odabrali i svi učenici na predmetu će biti o tome obaviješteni. Još jednom da vas napomenem da je, kao i u slučaju običnog zadatka, moguće da postavite rok za izvršavanje ovog kviza, broj bodova koje nosi i da ga naknadno sortirate u temu po vašoj želji. Ok, sada kada znamo kako napraviti pitanje za kviz, kako staviti kviz u nama odgovarajuću tematsku cjelinu i kako ga koristiti za provjeru znanja učenika, prelazimo na zakazivanje termina online predavanja i konsultacija. Prije nego što počnemo,
Treba napomenuti da je preko Google Classrooma moguće samo zakazati termin online sastanka. Dakle, Google Classroom sam od sebe ne podržava online sastanke, a za tu svrhu koristimo još jedan Google servis koji je usko vezan za Google Classroom. Radi se o Google Hangouts, to jeste o Google Meetu, kako ga u zadnje vrijeme nazivaju. Kako bismo zakazali termin online sastanka ili bilo koji drugi termin koji nije u formi online sastanka, koristimo alat Google Kalendar, kojeg možemo pronaći ovdje. Klikom na njega vidjet ćemo ovaj ekran, gdje možemo da vidimo raspored dana u mjesecu i događaje koji su planirani za neki od dana. Ovdje je moguće vidjeti i rokove za predaju zadaće ili druge događaje koji se vežu za predmet kojeg držimo. Google Kalendar događaje koji su vezani za jedno odjeljenje oboji jednom bojom, tako da kalendar izgleda preglednije. Dodavanje termina započnimo klikom na dan kada želimo zakazati termin. Biti će vam prikazan mali prozor u kojem možete odmah zakazati sastanak, ali mi ćemo pritisnuti dugme dodatne opcije kako bismo pristupili svim opcijama zakazivanja termina. Nakon toga moći ćemo dati ime i opis sastanku, odrediti tačno vrijeme sastanka i stvoriti link za online konferencijski poziv. Stvaranje linka za konferencijski poziv radimo na klikom na ovo dugme ovdje. Ovo će obezbijediti da nakon što spremimo događaj u kalendaru, u opisu događaja bude link koji će nas odvesti na konferencijski sastanak. Na tom konferencijskom sastanku moguće je korištenje kamere i mikrofona svim osobama koje pristupe tom sastanku. Tako da ovo može poslužiti kao svojevrsna zamjena za predavanja ili konsultacije u školama. Za sve one koji žele znati kako održavati online predavanja korištenjem Google-ovih ili drugih servisa, napravili smo video gdje je objašnjeno kako to raditi. Link videa nalazi se u opisu. U postavkama možete odabrati koji razred će biti pozvan na taj događaj, u slučaju da ih imate više, i dodati eksterne goste koji ne pripadaju ni jednom od razreda. To, na primjer, možemo koristiti ukoliko želimo dovesti nekog gosta predavača ili neku drugu osobu. Također, u postavkama termina događaja možete uključiti opciju da sve pozvane osobe dobiju notifikaciju na njihovim uređajima koja će ih podsjetiti da imaju zakazani termin. Vrijeme aktiviranja i broj notifikacija je također moguće podesiti u ovim postavkama. Nakon što spremite događaj, svima koji su učesnici događaja bit će poslan mail kao obavještenje da su pozvani na događaj i u njihove kalendare će se upisati termin koji ste upravo sačuvali. Na ovaj način je moguće jednostavno i brzo zakazivati online predavanja ili konsultacije sa učenicima. I na kraju, da rezimiramo. U ovom videu smo naučili kako stvoriti tematske cjeline i rasporediti gradivo u njih, kako kreirati domaću zadaću za vaše učenike, kako kreirati provjere znanja za vaše učenike i kako zakazati termin online sastanaka korištenjem Google kalendara. To bi bilo sve za ovaj video, nadam se da ste uživali i da vam je ovaj video pomogao i olakšao proces održavanja nastave na daljinu. Za više ovakvih videa posjetite naš kanal gdje možete naći cijelu playlistu na ovu temu. Hvala vam na pažnji i vidimo se u nekom od drugih videa.